U skladu s novim tehnološkim mogućnostima Osječka gimnazija Gaudeamus, prva privatna srednja škola u Osijeku s pravom javnosti, još ranije je uvela svoj elektronski imenik takozvani KNEX, što je kratica od Knowledge Exchange, koji omogućuje učenicima, roditeljima i profesorima stalan uvid u tijek nastavnog procesa i uvelike olakšava komunikaciju na relaciji profesor-učenik-roditelj. Na KNEX-u su vidljivi svi koraci standardizacije i postignuća učenika u svim mogućim elementima. Radi se o jednom elektronskom imeniku, dakle dostupnom preko interneta. Svaki učenik, roditelj, profesor ima svoju šifru i svako od tih sudionika ima svoj zadatak. Profesori imaju zadatak da unose rezultate, ali ne samo rezultate, nego i komentare na rezultate. Ono što je bitno da profesori prate trenutnu učenikovu situaciju, predlažu koji je sljedeći korak da bi učenik podigao kvalitetu rada i to su nekakve stvari koje koriste mentor. Osim toga, postoje mape u kojim profesori stavljaju materijale, znači nekakve vježbe, prezentacije, osim toga obavijesti koje su potrebne za pojedini predmet i sve to je dostupno i učeniku i roditelju i svim profesorima. Obveza učenika je da prate sve što se u imeniku navodi i šalju povratne informacije, dok roditelji imaju mogućnost potpunog uvida učenikova rada i zajedničkog planiranja tjednih obveza. Pohvaljujemo KNEX sa roditeljskog stajališta, komunikacija sa profesorima izuzetno dobra, vrlo brza povratna informacija i mogućnost usmjeravanja naše djece u pravilnom smjeru. Komunikacija putem KNEX-a dostupna je praktički 24 sata, a svaki učenik ima i svog mentora, učitelja, što je najnovija novina u Gaudeamusu i svojevrsni raritet uopće u Hrvatskoj kada je u pitanju srednjoškolsko obrazovanje. Nakon što moj štićenik napiše taj tjedni plan aktivnosti, nakon što dobije raspored, ja ga pregledam na KNEX-u i onda joj dam sugestije. Treba li što mijenjati eventualno, treba li za neku provjeru odvojiti više vremena s obzirom na njezine dosadašnje rezultate i u biti onda ona to dalje uklopi u taj svoj tjedni plan aktivnosti. I tako naša komunikacija teče, između ostalog. Je li to dobro? Je. Prilikom planiranja učenja za sljedeći tjedan prvo si označim predmete koji su mi prioritet, te nakon toga provjere koje slijede. Zbog lakše uočljivosti i preglednosti, prvo si u tablici označim dogovorenim bojama predmete, te sam primijetila s vremenom kako sam lakše se organiziram slobodno vrijeme i aktivnosti, te moji rezultati shodno tome su mnogo bolji i uspješniji.